Bračno i obiteljsko savjetovalište Đakovačko-Osječke nadbiskupije uz potporu grada Osijeka organizira projekt Psihološko osnaživanje obitelji. Riječ je o grupnim susretima za mlade u dobi od 18 do 30 godina s depresivno-anksioznim teškoćama. Radionice će se događati utorkom od 17 do 18 sati. U tom razdoblju ćemo raditi nekakve vježbe smirivanja, vježbe disanja, vježbe nosenja sa anksioznim recimo simptomima na fiziološkoj razini. Pričat ćemo malo o nekakvim načinima kako sebi pomoći kad se nađemo u nekim depresivnim fazama, anksioznim. Ono što je najvažnije, ovdje ćemo učiti kako jedni drugima pomoći. Jer ono što mladima najčešće treba je da čuju da nisu sami i da neko drugi prolazi isto to što prolaze oni. Sudionici susreta će među ostalim naučiti važnu razliku među anksioznosti i depresije. Anksioznost, ja volim hrvatske riječi pa bih rekla zabrinutost, pretjerana zabrinutost. Kad smo mi nismo u sadašnjem trenutku, već cijelo vrijeme razmišljamo što bi moglo biti. I onda nas počinje biti strah svega što bi moglo biti. Najgori neki crni scenarij i evo ja ću doći sada u trgovinu i nešto će se strašno dogoditi. Ja ću doći u školu, nešto će biti grozno. Kod depresije je obrnuta situacija, ne bojimo se toliko naše budućnosti, već ne možemo izaći iz prošlosti. Ponovno nismo u sadašnjosti, nego cijelo vrijeme razmišljamo što je bilo, kako smo nešto krivo napravili, kako nešto nismo odžalovali, kako s nečim se ne znamo nositi. Planirano je 10 susreta. Prvi je održan 6. rujna, a organizatori ističu kako se zainteresirani mogu prijaviti u bilo kojem trenutku. Susreti se održavaju utorkom od 17 do 18 sati, a prijave se zaprimaju na e-mail adresu savjetovališta.